Poštovani gledatelji, dobar vam večer i dobrodošli u još jedno izdvojeno na početku radnog tjedna. U ovoj emisiji govorit ćemo o zajednici Vjera i svjetlo. Razgovarat ćemo o njihovom nedavnom posjetu Rimu i sudjelovanju na ekumenskom bdjenju zajedno s Papom Franjom, ali i na predstojećem hodočašću u Mariju Bistricu. Moje večerašnje gošće su Marija Luc i Suzana Sabo. Dobar vam večer i dobrodošli u izdvojeno. Dobro večer. Dobro večer. Evo, na samom početku recite kako je bilo u Rimu. 30. rujna sudjelovali ste na ovom velikom događaju koji je okupio mnoštvo vjernika iz cijelog svijeta, procjenjuje se na 20.000 ljudi, a to je bila ekumenska molitva, ekumensko bdjenje uoči sinode u Rimu. Pa evo, kako je vaša zajednica pristigla na taj događaj? Naša zajednica je putovala zajedno sa slovenskim članovima slovenske zajednice Vjera i svjetlo, slovenskih zajednica Vjera i svjetlo. Išli smo autobusom udruge Job, vozio nas je pater Goričanec i još jedan njegov kolega. Na putu do Rima prespavali smo u Veroni, u jednom centru za duhovne vježbe. Zanimljivo je bilo tamo da su većina redovnica koje su tamo zapravo iz Vijetnama. Stigli smo u Rim i bili smo smješteni u jednom samostanu, vrlo blizu centra grada. Sutradan stigli smo u Rim u petak, sutradan smo proveli prijepodne u obilasku Rima i imali smo naravno radionicu zajedno sa talijanskom Vjerom i svjetlom na kojoj je bilo nekoliko svjedočanstava članova Vjere i svjetla iz Italije i jedna gospođa je govorila iz Albanije. I poslijepodne smo imali bdjenje koje je zaista bilo čudesno, veličanstveno. Bdjenje je zapravo organizirao, bdjenje pod nazivom Together, zajedno, organizirala je zajednica TZ na poziv Pape Franje povodom sinode. Prije nego što je počela sama molitva, čule su se pjesme iz Ukrajine, iz Slovačke, čini mi se, sa Jamajke, iz Nigerije. Jedan međunarodni, internacionalni događaj. Upravo tako. Što je čitavo to bdjenje činilo istinski sveobuhvatnim katoličkim. Pitanje za vas, kako su dojmovi Rima i tog cijelog hodočašća? Vi ste također sudjelovali. Kako je bilo tog 30. rujna na trgu Svetog Petra? Evo vidimo tu i na ekranu fotografije kako Papa sudjeluje i održava svoj govor. Pa evo, neki vaši pogledi, prisjećanja na sve to skupa. To je bilo veoma dirljivo i nekako je bilo lijepo biti sa malenima, među onima najmanjima u društvu. Zato jer Vjera i svjetlo je zajednica za osobe s teškoćama, prije svega njihove roditelje i prijatelje. I biti tamo zajedno s njima bilo je zaista jako dirljivo. Pogotovo gledati sve ovo i kroz njihove oči. Naprimjer, imamo našeg prijatelja Borisa iz Osijeka s kojim sam ja ulazila na trg Svetog Petra i on je sa suzama u očima doslovno govorio: joj, pa ja sam u Vatikanu, cijelog života sam želio ovdje biti i sad, joj, da me moj tata vidi da je živ, on bi bio tako sretan. I baš su mu suze radosnice bile u očima i rekao je: joj, ma sigurno nećemo vidjeti papu. I onda sam mu rekla: ma Boris, vidjet ćemo papu. I onda je tek počeo plakati i onda je bilo baš velika radost. Pa mi ćemo još i vidjeti papu. I to je bilo takvo veselje i neopisiva radost. Centralni događaj je bilo ekonomsko bdjenje, ali bili ste i u razgledavanju grada i drugi događaji su bili također na tom putu.
Da, bilo je, razgledavali smo grad i bila je prije podne, u subotu, prije bdjenja, bila je radionica Vjere i svjetla na kojoj je nekoliko osoba davalo svjedočanstva o svom susretu sa vjerom i svjetlom. Posebno mi je bio dojmljiv to svjedočenje te jedne majke iz Albanije čija djevojčica ima neke teškoće iz autističnog spektra. Ona je rođena početkom 90-ih, ali tek nakon što je srela redovnice iz njezinog rada, počela je dobivati ta djevojka neku pomoć. Osim te radionice koja je bila organizirana za vjeru i svjetlo, bilo je još 10-ak, možda i više radionica na različite teme. Neke su bile čak i međureligijske. Bila je recimo jedna tema očima imigranta koji žive u Rimu. Bila je radionica šta možemo naučiti od islama. Bila je jedna plesna radionica kršćana i zen budista. I to je dalo jedan po meni, jedan tako širi kontekst o ovom sinodalnom bdjenju. Jedno zajedništvo koje zapravo govori da moramo skupa, koliko god da smo različiti. Upravo tako, zajednica Vjera i svjetlo je ta koja baštini ekumenske vrijednosti, ali međureligijske. To se vidjelo i u Rimu na svim ovim susretima i druženjima. Pa tako je. Inače, u različitim zemljama, možda se to toliko ne vidi u Hrvatskoj, ali Vjera i svjetlo ima taj ekumenski karakter gdje prihvaća ljude iz svih denominacija i mi zajedno se okupljaju na molitvu i to ne naročito na molitvu na jedan način, nego na način na koji kultura i mjesto gdje se oni nalaze, gdje je to uobičajeno, na koji način je uobičajeno i tako. Vi ste osobno sudjelovali prije par mjeseci, točno u srpnju, na jednom međunarodnom događaju u Francuskoj. Na internetskim stranicama sam mogao pronaći da Vjera i svjetlo djeluje u preko 50-ak država svijeta i oko 1300 zajednica. Pa evo kako je bilo u Francuskoj, kako je bilo susretati druge ljude, suradnike, prijatelje, braću i sestre iz iste zajednice, ali koji djeluju u drugim okolnostima, u drugim društvenim, političkim i vjerskim situacijama. Evo, to je bilo susret predstavnika iz različitih zemalja. Iz svake provincije je bilo po 2 predstavnika i to su ljudi koji su se jako angažirali u organizaciji same zajednice i koji zajednicu izuzetno vole. Koji vole biti s ljudima, koji vole biti s osobama s teškoćama, sa roditeljima, od kojih mnogi su i sami roditelji. I bilo je jako lijepo i vidjeti koliko je to zapravo veliko, a koliko je zapravo to sve jednostavno i svako u svojoj malenosti može nešto doprinijeti. Nisu to bile neke velike osobe sa beskrajnim sposobnostima, sa nekakvim izuzetnostima, ali opet bile su izuzetne. Bile su svaka od njih posebna, tako da sam uspjela vidjeti, upoznati ljude koji su u međunarodnom koordinacijskom timu i također je to bila prilika za odabir novog tima novog tog vodećeg međunarodnog tima za vjeru i svjetlo. Izvolite. Da. Koji su glavni nekako prioriteti zajednice? Koji su najveći izazovima s kojima se susreće danas? Jedan od izazova koji se spominjalo je da trebamo hodati sa današnjicom i nekako prilagoditi vokabular
prilagoditi načine možda na koji bismo mogli prenijeti ono što vjerujemo, ono što živimo mladim ljudima. Zato jer su mnoge zajednice isto tako i ostarile i mladi nekako nemaju više potrebe dolaziti ili nemaju taj poticaj da bi došli. I situacija u svijetu se isto tako promijenila, što je dobro, zato jer Vjera i svjetlo je počela 70. godina kad nije bilo toliko mogućnosti, nije bilo toliko govora o osobama s teškoćama. Još su uvijek osobe s teškoćama bile nekako sakrivene. U mnogim zemljama bile su doslovno sakrivene i ljudi iz obitelji su se sramile ići sa njima van. Tako da to je bilo nekako mjesto gdje su osobe s teškoćama i njihove obitelji mogle naći neko utočište i mjesto unutar crkve i društva. I budući da se društvo sad malo promijenilo i otvorilo puno više prema osobama sa teškoćama, nastali su brojni drugi pokreti, ali opet vidjelo se da Vjera i svjetlo ima što za reći. Ima tu dimenziju vjere koju može prenijeti mladim naraštajima, koju može prenijeti svijetu, koju može prenijeti ljudima koji su oko nas, u crkvi danas. Gdje ova zajednica sve djeluje u Hrvatskoj? Postoji 32 zajednice. Gdje je zajednica sve aktivna, u kojim gradovima, u kojim mjestima? Zajednica djeluje u cijeloj Hrvatskoj. U Zagrebu su 4, u Zadru, u Rijeci, u Osijeku su 3, u Vinkovcima su 3, u Slavonskom Brodu, u Đakovu. U Slavoniji ih ima jako puno. Jedna u Zadru, rekla sam. Znači, možemo reći... U Đurđevcu. Da je pokrivena cijela Hrvatska i kopno i more. Jest, da, osim južno do Zadra. Da, malo jug onda zaostaje. Da. I kako se može postati član zajednice? Kako vam se može pristupiti i postati dio vas? Mi imamo web stranicu na kojoj se mogu dobiti općenito nekakva slika o vjeri i svjetlu. Naravno, uživo je nešto sasvim drugačije. Zajednice se sastaju jedanput mjesečno, u pravilu nedjeljom poslije podne. Susret na zajednici, susret zajednice izgleda otprilike ovako. Imamo misu, imamo rad u malim grupama na kojima se razgovara o neku temu i oživljavanje evanđelja, što je zapravo jako lijepo. Ništa spektakularno, nije to nikako veliko kazalište, ali upravo ta jedna jednostavnost nosi jednu snažnu poruku. I treće vrijeme, takozvano treće vrijeme, kako mi to zovemo, jest agape ili slavlje, slavimo rođendane. Imamo i četvrto vrijeme, to je nešto što radi se o tome da se susrećemo izvan samog susreta. Da se posjećujemo, da možda idemo na izlete, na kavu. Nešto što isto tako održava zajednicu na životu. Možda biste netko tko možda očekuje nešto spektakularno bi se mogao iznenaditi. Ne događa se zaista ništa spektakularno, nikakva velika, grandiozna događanja, ali to jedno zajedništvo i ta jedna bliskost koja se uspostavlja i ta jedna neposrednost osoba, takozvanih osoba s teškoćama, stvara jednu atmosferu prihvaćanja, prihvaćenosti i zajedništva. Uistinu lijepo i prigodno. Sam Papa Franjo kaže da upravo preko malih i oni koji nam se činu mali možemo napraviti velike rezultate i velike korake. Koliko je zapravo važno i vama osobno da se događaju susreti, da se razgovara, da se izmjenjuju iskustva, pogledi? Vrlo važno. Vrlo važno. Zato što smo mi svi toliko različiti. I kao što je Marija rekla, bile su osobe sa teškoćama skrivene, pa ja bih čak rekla i stigmatizirane.
Mislim, svaka različitost je... Teško se nositi sa različitostima. I zajednica Vjera i svjetlo, zapravo pokret Vjera i svjetlo, je jedno takvo mjesto gdje se, kako bi rekla, te skrivenosti, čak te stigmatizacije kao malo i šmirglaju. Mislim, mi smo svi ista familija, jedna velika ljudska familija, odakle god došli i koje god duhovnosti i vjeri pripadali. U jednom od dokumenata Vjere i svjetla naišla sam na jedan odlomak u kojem se kaže, što potkrepljuje tu ekumensku dimenziju Vjere i svjetla, kako osobe sa teškoćama se jako teško nose sa razdijeljenošću u obitelji, u društvu, upravo ono na što često nailaze. A zapravo, analogno tome, teško se nose i sa... Mi se zapravo svi teško nosimo sa tom jednom razdijeljenošću u toj našoj ljudskoj familiji. I kakav je interes, je li broj sudionika se povećava, smanjuje i kakvi su trendovi posljednjih godina? Zapravo jako variraju. Naša zajednica u jednom trenutku dolazilo je po 60-ak osoba na susrete. Onda se znalo dogoditi da nas dolazi po 20-30. Prema nekim uputama prema nekim uputama iz dokumenata Vjere i svjetla, zajednica ne bi trebala imati više od 30-ak članova. Zašto? Zato da bi se zadržala ta jedna bliskost i da bi se zadržao taj jedan osobni kontakt. Jer u tih 3-4 sata koliko se družimo, taman da svako može porazgovarati sa svakim. Ako zajednica naraste, trebala bi se razdijeliti. I mi smo sada u zajednici Vjera i svjetlo u Jeronimu. Župa Svetu Jeronimu, Maksimiru u Zagrebu. Počeli smo, spominjali smo tu mogućnost, međutim, toliko smo i dalje, koliko god da nas jest, toliko smo i dalje bliski da nam je malo nelagodna pomisao na to dijeljenje zajednice. Mladih ima i nema. Dođu, ostanu neko vrijeme, međutim, onda ih odnesu neki njihovi drugi poslovi, studiji, odlasci na druga mjesta. Ali moj je dojam da dok jesu u zajednici, da osjećaju tu jednu dragost i taj jedan osjećaj zajedništva i pripadnosti. Kako probuditi i potaknuti ljude koji u svojim obiteljima imaju članove sa poteškoćama da se aktiviraju u društvu i da sudjeluju na događajima koje organizira zajednica Vjera i svjetlo? Nekad postoji neki predrasude i stigme i tako dalje, ali kako napraviti jedan poticaj da se napravi iskorak? Pa treba pozvati ljude. Ja mislim da treba osobno baš razgovarati i najbolje je tako pozvati prijateljski, reći svoje iskustvo kako mi to doživljavamo i kako svaka osoba to doživljava, jer svako iskustvo je posebno. Tako da reći svoje iskustvo i podijeliti, potaknuti. Ako vidiš da neko je možda usamljen u toj svojoj teškoći, ima dijete sa teškoćama, ne zna kako se nositi s njime, onda ja mislim da treba poduprijeti i poslušati, pitati, pa jel želiš podijeliti sa mnom ono što živiš, kako se nosiš sa svakodnevnim životom. I onda možda polako nastane to neko povjerenje i onda možda osoba radije uđe u samu zajednicu. Mogu li se čuti stručni savjeti ili je to samo duhovna razina na vašim susretima? Pretpostavljam da su družnima čuju i iskustva neka međusobno članova obitelji. Da, puno je dijeljenja, tako da obično se i razdijele roditelji i djeca sa teškoćama i napravimo obično 2 grupe, tako da roditelji mogu otvoreno razgovarati i podijeliti probleme s kojima se susreću, točke rasta, točke gdje
gdje doživljavaju nekakve izazove. I vjerujem da je to mnogima onako poznato i nekako dožive bliskost jer vide neko ih razumije. A opet osobe s teškoćama, teško je reći osobe s teškoćama, uvijek se borimo sa tim nazivom. To su naši prijatelji. Ne gledamo ih kao one s teškoćama, ali evo na našem hrvatskom jeziku još nismo našli neki termin koji bi odgovarao baš ono gdje bi mogli osobu reći kao da je osoba naš prijatelj, a da znamo da se odnosi na njih. I znači i oni isto uspiju nekako na nekakav iskroviti način doživjeti to iskustvo Boga u tom zajedništvu, ali u tim radionicama i posebno kroz oživljavanje evanđelja. Nekako dožive Boga, dožive na jedan zaista poseban način Isusa Krista. I možda bi istaknula to oživljavanje evanđelja koje se događa gotovo svaki susret i moći ćete vidjeti djelomično na Mariji Bistrici isto oživljavanje povijesti vjere i svjetla, ali vjerujem da će to biti isto na taj način na koji mi inače oživljavamo evanđelje. Upravo to je bilo moje sljedeće pitanje. Sljedeće subote u Mariji Bistrici slavite 30. rođendan, 30 godina djelovanja u Hrvatskoj. Imat ćete hodočašće, misno slavlje u 11 sati, ako se ne varam, predslavi Nunci Lingva. Pa evo, u par riječi o Bistrici. Mogu li samo još nešto dodati? Nismo našli, govorimo o tim osobama, koristimo taj termin osobe sa teškoćama. Slovenska vjera i svjetlo, Vera in Loč, naziva svoje članove Lučke, da. Što je jedan jako, ja mislim, lijep naziv za prijatelje, da se izbjegne ta bilo kakva označavanje. Da, evo, samo sam to htjela dodati. Da, svjetlo uvijek nešto dobro, pozitivno. Par riječi od Marije Bistrice, dakle to što sam već rekao, sljedeće subote proslava 30 godina, pa evo kako će to sve skupa izgledati? Vjera i svjetlo u Hrvatskoj postoji 30 godina i samo bih rekla da je Vjera i svjetlo zapravo nastala u Francuskoj. Jedna obitelj je krenula na hodočašće u Lourdes, nisu bili prihvaćeni u autobusu, zaputili su se sami. Svojim autom nisu bili prihvaćeni u hotelu sa 2 sina sa teškoćama. I onda su iz nekog dišpeta, iz nekog inata odlučili na godinu organizirati veliko hodočašće koje je bilo zapravo ekumensko jer su bile protestantske i anglikanske članovi istih zajednica. Znači, mi ćemo sljedeće subote imati u Mariji Bistrici proslavu. Proslava počinje u 11 sati je misa. U 1 sat počinje program, poslije toga imamo druženje, doći će zajednice iz cijele Hrvatske, bit će 600-tinjak. Što je velika brojka. Vrlo velika brojka. I to je zapravo jedan veliki događaj za nas. Dakle, subota, 14. listopada, velika proslava u Mariji Bistrici. To ćemo također popratiti u našem programu. I evo na samom kraju završna riječ i za jednu i za drugu gošću. Vratit ćemo se trenutak mislima u Rim. Što ponijeti sa tog velikog susreta s papom, ali i sa cijelog hodočašća, kako to što se primili u Rimu živiti danas u svakodnevnici, a ono svakako što nismo stigli spomenuti je udrugu Job i velečasnog Dragutina Goričanca koji je zapravo posredovao u prijevozu. Pa evo i tom prilikom treba mu zahvaliti na širini spremnosti. Završna misao za kraj. Pa evo, možda ono što je najupečatljivije bilo i što nosim i onako kroz sve ove dane od Rima je baš ta spremnost biti ono što jesi, spremnost biti malen. Ne trebamo biti nešto veliko, nego trebamo biti ono što jesmo i prepoznati ljude oko nas, vidjeti njihovu ljepotu.
čak i onda kad na izgled svijetu izgleda ružno ili čak i kad je svijet na možda osobe, na neke teškoće gleda kao sa prijezirom. Baš trebamo vidjeti tu ljepotu Božjeg stvora, Božje ljubavi i dopustiti da ta osoba isto dijeli tu ljubav sa drugima. I možda isto tako, to je bilo i veoma naglašeno u Rimu, maleni kao da su bili na vrhu crkve. Dopušteno je malenima da nose evanđelje. Naše kockice nosili su evanđelje na tamo baš i stavili pred papu. Pred križ, pred raspelu. Da. Tako je. Ono što u evanđelju piše, pustite meni malene, što je Isus kazao. Tako je, tako je. Za vas, neko završno misao, što nosite iz Rima u srcu i kako to primjenjujete i primjenjivati se može u svakodnevnici? Rim je jedan golem grad. On je poput neke palente. Stalno se negdje nešto pojavljuju, neki mjehurići, događanja, mnoštvo ljudi. I doživjela sam u Rimu u toj gunguli da neki ljudi zure u nas, da se neki ne obaziru na nas, da tako, bez neke posebne obzirnosti. Da ne govorimo o tome da ceste nisu prilagođene i da rizoli nisu. I onda je velečasni Goričanec u nedjelju na misi ispričao priču o dvije žene koje su došle u njegovu župu u kolicima, osobe s invaliditetom, i župljani ih nisu prihvatili i te dvije osobe su se spremale otići. Na što je on rekao, nećete vi nigdje otići, nego ćemo mi moliti za te naše župljane. I s vremenom je došlo do toga da su ti župljani postali izrazito blagonakloni prema tim osobama, sudjelovali u hodočašćima za druge osobe. Tako da, ja mislim da svi mi smo na neki način osobe s teškoćama i trebamo biti nježni jedni prema drugima. S tim lijepim mislima ćemo završiti emisiju. Hvala vam lijepa i puno sreće i Božjeg blagoslova u daljem radu i djelovanju. Hvala. Hvala. Cijenjeni gledatelji, sada slijedi pregled dana. Do idućeg susreta. Srdačan pozdrav. Papa Franjo u podnevnom nagovoru prije molitve anđelskog pozdravljenja govorio je o evanđelskom ulomku koji govori o vinogradaru i zemljoradnicima. Sveti otac je rekao da su vinogradari trebali biti zahvalni za ono što su primili i za način na koji su se prema njemu odnosili. Umjesto toga, nezahvalnost rađa pohlepu i u njima je rastao sve veći osjećaj bunta, što ih je dovelo do toga da situaciju gledaju na iskrivljen način, da osjećaju da je vlasnik njihov dužnik, a ne da su oni dužni vlasniku koji im je dao posao. U toj prispodobi, kazuje Sveti otac, Isus podsjeća što se dogodi kada se čovjek zavarava da misli da je sam sebe stvorio i zaboravi zahvalnost, zaboravi temeljnu stvarnost života. Takav stav, rekao je, može dovesti do nezadovoljstva, nerazumijevanja, ograničenosti i na kraju nasilja. Da, draga braćo i sestre, rekao je Papa, nezahvalnost rađa nasilje, dok jednostavna riječ hvala može vratiti mir. Sveti otac potaknuo je da se zapitamo, prepoznajemo li da su nam život i vjera dar? Shvaćamo li da smo i mi sami dar? Vjerujemo li da sve počinje milošću Gospodnjom i nadasve u odgovoru na milost znamo li reći hvala? U obraćanju nakon nedjeljne molitve anđelskog pozdravljenja Papa Franjo je podsjetio da je mjesec listopad posvećen misijama i Presvetoj krunici. Kazao je također, molim vas, prestanite s napadima i oružjem, jer terorizam i rat ne vode nikakvom rješenju, već samo smrti i patnji mnogih nevinih ljudi. Rat je uvijek poraz, svaki rat je poraz, naglasuje Papa te zaključio. Molimo da mir zavlada u Izraelu i Palestini. Na svetkovinu Svetog Šime, zaštitnika grada Zadra, kojemu se utječe puk iz cijele Zadarske nadbiskupije, središnje koncelebrirano slavlje u svetištu Svetog Šime u Zadru predvodio je zadarski nadbiskup Milan Zgrablić.
Upravo ove 2023. godine točno je 820 godina da se u Zadru nalazi tijelo Svetog Šime, koji je u hramu u Jeruzalemu 40. dan od Isusovog rođenja u djetetu Isusu prepoznao iščekivanoga Mesiju. Riječ biblijska Šimon znači on je čuo. Još Stari Zavjet nam govori riječi, najvažnije riječi koji Židovi, do kojih vrlo drže, a i mi kršćani, onoj najvećoj zapovjedi koji Isus govori da ljubiti Gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojim, ali prije te zapovjedi stoje riječi Šema Izrael, slušaj Izraele. Božja prva zapovjed je slušati. Bog ima najprije nama nešto reći. Dakle, Šimon je onaj koji je čuo. Bog je progovorio, on je čuo. Šimun je čovjek koji sluša, čuje i razmišlja o onome što je čuo, odnosno pročita u Svetom pismu. Čitajući Sveto pismo i sam se napunjao Duhom Svetim kojim je Sveto pismo nadahnuto. Duh Sveti se tako u Šimunu nastanio. Njegov život postoje hram Duha Svetoga. Luka evanđelist u svom biblijskom tekstu gdje opisuje Šimuna čak 3 puta spominje prisutnost duha. Duh Sveti bijaše na njemu, objavio mu Duh Sveti da neće vidjeti smrti i potaknut od duha dođe u hram. Šimun živi od Božjega duha. Duh ga Božji vodi i ispunja. Šimun sluša duha koji mu omogućuje da prepozna i primi Isusa, Sina Božjega, i u njemu pronađe sav smisao svojega života i djelovanja. Iako je bio star, Šimun nije bio zatvoren za prošlost, nego otvoren za novo i budućnost. Toliko je bio duhovno zreo da je u djetetu Isusu prepoznao spasenje svijeta. Ne gleda spasitelja koji čini čudesa, već malo, nejako dijete. Ne gleda nešto izvanredno, već dijete malog Isusa s Marijom i Josipom koji skromno donose u hram kao siromasi uz prinos 2 grlice ili 2 golubića. Šimun vidi, prepozna i prihvaća Božju jednostavnost i nazočnost kao način otkrivanja Božjega lica i djelovanja. On od Boga ne očekuje nešto više od njegove nazočnosti, jednostavnosti i poniznosti. Primiti Isusa u naručje za njega je ono najveće. Izražava to molitvom predanja. Sad otpuštaš slugu svoga Gospodaru po riječi svoju miru. Dosta mu je Bog kao takav kakav jest. Šimun je primio dijete, a dijete je vodilo starca. Dijete je darovalo Šimunu smisao dugog čekanja u životu. Pokazalo mu je ispravan pravac i smisao njegovog života i čekanja. Dijete je prosvjetlilo starca, omogućivši mu vidjeti svu dubinu svega što je čitav život očekivao. Susresti Mesiju, Spasitelja. Jer nije gledao, kao što je očekivao izraelski narod, Mesiju u sili i moći političkog osloboditelja. Šimon je držao u rukama malo, krhko dijete koje je ovisno o njemu, o pažnji njegova srca, o njegovoj vjeri, o njegovom srcu. Sve se to događa sada. Bog se i nama želi objaviti sada u našem životu. Usprkos svemu, pa čak i usprkos našim tminama. Šimun ne bježi od smrti, već ju promatra kao kontinuitet života, svjestan da će ona biti novo iskustvo Božje objave. Šimun je uvijek se pouzdavao u Boga i pouzdaje se i ovog posljednjeg trenutka po riječi njegovoj, onako kako je Isus izrekao na križu: sada je došao čas, Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. U sjećanje na pastoralni pohod svetoga pape Ivana Pavla II. Solinu i Splitu pod nazivom Blago vjere u Solinu je održan međunarodni znanstveni skup. Cilj je bio sačuvati uspomenu na taj veliki događaj te proučavanje poruke koju je sveti papa poslao narodu.
Gotovo 30 izlagača iz Hrvatske i inozemstva govorilo je o ulozi Ivana Pavla II. U novijoj povijesti našega naroda i crkve u Hrvata. Ja sam posjetio na zauzimanje Ivana Pavla II. I njegovih najbližih suradnika, to je Svete stolice, u međunarodnom priznavanju Republike Hrvatske, jer je Papa bio uvjeren da će tim priznavanjem nastati mir u ovim našim područjima. I tako se dogodilo, a Sveta stolica nije improvizirala kad je tome nastojala, nego poštivala sva načela međunarodnog prava koje je u isto vrijeme, odnosno još prije, i sama Jugoslavija, Socijalistička federativna republika, bila potpisala, ali nije poštivala, i osobito kad je Jugoslavenska narodna, takozvana narodna armija, ratovala protiv Hrvatske i praktički za Veliku Srbiju. Sveti Ivan Pavao II. Je imao proročku ulogu u tom nastojanju da pomogne onima koji su bili napadnuti. Jasno je znao ko je agresor, ko je žrtva, i prema nauku prema kršćanskom nauku, prema društvenom nauku katoličke crkve, on je intervenirao, zauzeo se mir u pravednosti i u demokraciji na ovim našim područjima. Prisutnima se obratio i jedan od organizatora ovog skupa, župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban. Istaknuo je kako moramo biti zahvalni Ivanu Pavlu II, a poruku koju je uputio mladima danas moramo ponavljati i aktualizirati u svojim sredinama na dobrobit cijelog društva. Iznimno je važan ovaj događaj, dakle ja sam aktivni sudionik za 25 godina, evo tu na svetom mjestu, na Gospinom otoku, i baš mi je drago da je Dom kulture Zvonimir u sinergiji sa Splitsko-dalmatinskom županijom i KBF-om organizira sjećanje na tih 25 godina. Znate, kad me osobno pitate, ja bih vam gotovo svaki detalj iz tog vremena za tih 25 godina mogao ispričati. Možda puno bolje nego da me pitate što sam prekjučer radio. Toliko je to pozitivno sjećanje, toliko sam to primio i emotivno, ali i sa ushićenjem. A uostalom, ko u Hrvatskoj nije primio sa ushićenjem dolazak Svetog oca Ivana Pavla II, prijatelja Hrvata, čovjeka koji je uistinu, neovisno o tome jeste li vjernik praktični ili uopće niste vjernik, je doprinio osamostaljenju Republike Hrvatske. Jednom riječju, volio je hrvatski narod i hrvatski narod voli njega. Zbog toga mi je ovo iznimno drago da se nakon 25 godina sjećanja na taj uistinu sveti trenutak za ovo sveto tlo dogodio upravo ovdje u mom Solinu. Ono što je Ivan Pavao II. Učinio za Hrvatsku ne smijemo nikako zaboraviti, istaknuo je pater Božidar Nać. On je bio prvi papa u povijesti koji je Hrvatima govorio na hrvatskom jeziku. Ali ne samo to, nego je on imao veliku naklonost i ljubav prema našem narodu. I to je došlo ne samo u tom njegovom obraćanju na našem materinjem jeziku, nego i u mnogim drugim situacijama gdje je pokazao veliku zauzetost, pogotovo za vrijeme Domovinskog rata, pa onda međunarodno priznanje Hrvatske, tako da je veoma važno da se to obnavlja i posvješćuje ovakvim skupovima, ali i inače da ne zaboravimo tog velikog dobrotvora i taj veliki dar Božji. O ulozi Duha Svetoga u govorima Ivana Pavla II. Na skupu je govorio pater Arkadijuš Krasicki. Uloga Duha Svetoga u papinim govorima upravo je usmjerena prema crkvi, prema laicima koji imaju pomazanje svetoga, zapravo Duha Svetoga, kako kaže Ivan apostol u svojoj poslanici. Prema tome moraju postati svjedoci poput blaženog Alojzija Stepinca. Evo, jedno nadahnuće, jedna misao koja vodi crkvu, koja je usmjerena i koja ističe također i darove Duha Svetoga. Dar krštenja, dar vjere, naravno, ali isto tako Papa se spominje i različitih karizmi potrebnih unutar crkve koje vode, dakle, vjernike na putu prema spasenju. Duh Sveti je, kako i primijetio sam Vatikanski II. Sabor, malo zaboravljeni Bog, pa Papa ide upravo prema tom pravcu kako bi otkrio iznova Duha Svetoga. Na skupu se govorilo i o učenju Ivana Pavla II. O dostojanstvu ljudske osobe. Smatram da je potrebno znati ponešto o njegovu životu kako bismo razumjeli zašto tako snažno zagovara dostojanstvo svake žene i svakog muškarca.
Upravo zato što je iskusio što znači biti pod stegom totalitarnih režima, pokazao je da ako želiš živjeti u otvorenoj zajednici, moraš razumjeti originalnost svakog ljudskog bića. On je bio i filozof i teolog, zato je tako snažno propovijedao da je svako ljudsko biće stvorio Bog. Svako ljudsko biće otkupio je Isus Krist, te je ono u procesu posvećenja snagom Duha Svetoga. Što god danas razumjeli i govorili o ljudskom biću, moramo se prisjetiti njegova učenja koje je osobito važno danas kada se suočavamo s novim vrstama ideologija. Ljudsko biće nije na marginama, ono je središte stvaranja. U Solinu se sveti Ivan Pavao II susreo s mladima tijekom svog drugog pastirskog pohoda Hrvatskoj, a prisutnim vjernicima uputio poticajne riječi, zbog čega je ovaj skup održan upravo u ovom gradu. Ivan Pavao II je pohodio Hrvatsku pred 25 godina. Bilo to njegovo drugo apostolsko putovanje. Prvo je bilo u Zagreb 1994. dok je još Hrvatska bila u ratnim okolnostima. Ali ovaj drugi pohod je bio vrlo važan za Dalmaciju, za Split, za Solin i zato je lijepo da smo se okupili ovdje posjećajući se na taj događaj, ali osobito na poruku Ivana Pavla II koja je aktualna i u današnje vrijeme. I Ivan Pavao II nas poziva da budemo praktični kršćani, da budemo ponosni članovi Katoličke crkve, da nastojimo živjeti kršćanstvo izvorno, da budemo i aktivni u navještanju blage vijesti evanđelja, ne samo riječima, nego osobitom djelom, primjerom kršćanskog života. Ovom prigodom otvorena je izložba te predstavljena knjiga Nastanak i uporaba vatikanske verzije navodnog Stepinčeva pisma iz 1943. godine.